Jer samo društvo koje je spremno prihvatiti sve svoje različitosti je društvo koje može rasti. A hrvatsko društvo tako može i mora biti. Međutim, pred nama su izbori. I na tim izborima dvije su velike bitke koje moramo voditi. Prva bitka, to je bitka protiv korupcije. E tu bitku ne vodi nitko od nas. Tu bitku vode isključivo i jedino građanke i građani Republike Hrvatske. I tu bitku rješavaju 17. sa kemijskom olovkom i papirićem. Za okruživanjem one stranke, onih stranaka, onih koalicija koje Hrvatskoj donose promjenu i koje jamče da se u ovoj zemlji krasti više neće. To je bitka koju će građani voditi, izvojevati i gdje će građani i Hrvatska pobijediti.